Evo, današnje ponašanje potpredsjednika Hrvatskog sabora gospodina Reinera je upravo odlično za uvod za raspravu danas, odnosno za uvođenje digitalnog eura o čemu se uopće ne govori, a Christine Lagarde je prije nekoliko dana izašla u javnost da u 10. mjesecu dolazi do 2025. do uvođenja digitalnog eura. Znači naravno da potpredsjednica odnosno viceguvernerka Hrvatske banke narodne nije ništa odgovorila na pitanje jer je to postavljeno pitanje bilo na Odboru za financije. Tad je reklo da će to tako sa odmakom vremena biti uvođeno, a sad dolazi do žurbe i stvarno ishitrenog uvođenja digitalnog eura. Zašto je ponašanje gospodina Reinera zanimljivo za analitiku danas? Pa upravo je to opasnost, današnje ponašanje u digitalnom svijetu, šta svi upozoravaju, pogotovo sa nepripremljenim ulaskom u digitalni novac, gdje je to novac koji se može programirati. Može se programirati takozvani Jesselov novac, gdje vi morate taj novac potrošiti do određenog istoka vremena, ili možete raditi recimo geofencing, gdje vi možete odrediti, primjerice ne sviđa vam se Karlovačka županija jer je tamo na vlasti primjerice neka druga stranka da nije vladajuća i birokrati ovakvog tipa i tehnokrati ovakvog tipa mogu vam zapravo zabraniti potrošnju na tom području. E sad, ako ne odgovarate po subjektivnom dojmu ko što se događalo danas u sabornici, onda vas samo mogu isključiti iz financijskog sustava ko što je danas gospodin Reiner isključivao iz rasprave zato što se njemu nije svidjelo objašnjenje stavaka koji ne postoje u procedurama. I tako subjektivno objašnjavanje tih procedura će se zapravo odnositi na digitalni novac. Kao jedno od objašnjenja, kao taj jedan strah, kao za uvođenje digitalnog eura vam je zapravo kao da će to biti zaštita od terorizma i pranja novca. E sad, zaštita od terorizma, upravo su birokrati na europskoj razini i tehnokrati na europskoj razini dozvolili ulazak terorista u Njemačkoj i odnosno u Europu i terorističkih napada, da ne spominjem Magdeburg, Mainz, Minhen i tako dalje, i određena ubojstva u Hrvatskoj u tramvaju, što znači da nisu uopće pospješili, odnosno zaštitili građane na toj razini, a s druge strane pranje novca, dakle u Zagrebačkoj banci ne tako davno je došlo do financiranja odnosno pranja novca po talijanskoj nomenklaturi koju nije otkrila HNB, nego su otkrile vanjske institucije koje su upozorile HNB da se preko Zagrebačke banke pere novac. E sad, ako te stvari nisu oni zaštitili na ovoj sada materijalnoj razini, zašto vi mislite da će nas oni zaštititi sa digitalnim eurom? Ono što se zapravo događa jest da ovaj entuzijazam, dakle ovo sad što se događa, ova najava je dignula jako veliku prašinu u Europskoj uniji i čudi me kako nema javne rasprave u Hrvatskoj, odnosno HNB šuti. Prije svega, kako će se oni boriti sa terorizmom i sa pranjem novca ako nisu osnovnu funkciju svoju izvršili, a to je zauzdavanje inflacije. I ovo je danas bilo smiješno kako ste se međusobno hvalili, a s druge strane je HNB oprao zapravo pod sa Vladom Republike Hrvatske, iako je Vlada Republike Hrvatske zapravo se bavila sa monetarnom politikom kroz fiskalne mjere. Kako? Tako da je davao trezorce i obveznice, izbijao je novac iz pasive banaka, odnosno iz depozita i štednje, ljudi su po većoj kamatnoj stopi uložili u instrumente države, a HNB dakle je šutio cijelo vrijeme i kažu mi smo se kao borili za vas, dakle a kamatne stope dakle je vlada ta koja je iznijela i zapravo ljudi su na tome zaradili. Gdje je bio HNB? Nema ga nigdje. Jer je guverner Hrvatske narodne banke, ono što stalno govorimo, što je istina, papa master šef hranu tamo u Hrvatskoj narodnoj banci, dok s druge strane se 1,5 milijardu eura isplatilo poslovnim bankama, odnosno će se isplatiti u 3 godine. Zbog čega? Taj novac isisan iz gospodarstva, kamate su skočile, ali s druge strane banke poslovne itekako zarađuju na našim građanima. I kaže mi smo vas zaštitili. Pa niste nas u osnovi vašeg posla postojanja nas vi niste zaštitili, a kamoli da ćete nas vi zaštititi u digitalnom euru i u takvim transakcijama koje ovakvim ljudima daje apsolutnu moć. Tu je najveća opasnost, gdje je to ulaženje u financijsku zapravo autonomiju, gdje to zapravo postaje centralizirana priča gdje će vam recimo
plaću koju vi dobite, sad zamislite da vam gospođa Švaljek u prijevodu bude ta koja će vam determinirati da plaću koju ste vi zaradili morate potrošiti do određenog roka, inače vam taj novac počne gubiti na vrijednosti. To je takozvana negativna kamatna stopa, šta će vam se dogoditi. Jer oni to mogu sa takvim programiranjem napraviti. Imate programiranje recimo prihvatljivih primatelja, tako se zove. To znači da ne samo da vam utječu na potrošnju, nego vam utječu i na štednju, odnosno na investicije, odnosno na svakodnevni život. Oni mogu reći u HNB-u, odnosno ovi zakonodavci koji će to izglasati, jer to uopće ne daju na raspravu, mogu izglasati da recimo vama se odnosno njima se ne svidi određena dionica i oni kažu mi jednostavno ne želimo da taj novac ide u tu dionicu, zabrane vam sa određenim programiranjem da vi u to uložite po vašoj slobodi i u autonomiji i zapravo vam uđu u vašu slobodu. Da ne govorimo o bodovanjima gdje će vas se bodovat pomoću digitalnog novca na isti način kao što se boduje u socijalnom sustavu kreditiranja jedne Kine. I sad neko može reći pa nemoj o čemu pričaš, pa Kina je komunistička zemlja, mi smo ipak demokracija. Europa nije nikakva demokracija, to je broj jedan, a dva, dakle imamo primjer Justina Trudeau koja je izbacivao iz financijskog sustava na isti ovaj način kao što je izbacivao gospodin Reiner danas iz Sabora sve one koji se nisu slagali s njegovim mišljenjem, a to je bila sloboda tadašnjeg onoga konvoja kamiona koje je izražavalo određene dakle nesuglasja po pitanju zatvaranja kanadske ekonomije. Upravo tako što je danas gospodin Reiner izbacivao van, tako je Trudeau izbacio iz financijskog sustava sve one koji mu nisu bili po volji. To će se dogoditi sa digitalnim eurom. Zašto je žurba? Žurba je zato što je pao taj sustav uvođenja digitalnog novca u Nigeriji. Enaira se zove projekt koji su Nigerici prepoznali, 1% ljudi je dao podršku, svi ostali su prepoznali da će to biti zapravo vladina diktatura koja će upravljati sa financijama. I to nije nikakva šala. Vi morate ući u izjave njenog šefa, Augustina Carstensa, koji je zapravo dolazi iz Banke međunarodnog izravnanja koju zovu takozvana centralna banka centralnih banaka, koji je izjavio na 2021. godine na Međunarodnom monetarnom fondu da je digitalni euro će nam dati, citiram, apsolutnu kontrolu, naglašavam, apsolutnu kontrolu nad svim pravilima i procedurama uključujući ovo što sam rekao, a to je utjecanje na naš svakodnevni život. Postavlja se pitanje da li bismo mi htjeli dati našu slobodu, na šta ćemo uložiti, koliko ćemo potrošiti, koliko ćemo štediti, u koju dionicu uložiti u ruke recimo gospodina Reinera ili gospođe Švaljek. To je na razini Hrvatske, a da ne govorim na razini Europske unije. Što se tiče dakle monetarne politike, ona je u Hrvatskoj krahirala, odnosno nikad nije ni postojala i ovo što HNB radi, prodajem sa vlastitom valutom igranje na taj način, su prepoznale ostale zemlje dvije Europske unije i jedna najsnažnija financijska zemlja na svijetu, to je Švicarska, koja je prepoznala dakle da gotovina mora ući u ustav te zemlje i to je i naš stav, da se slučajno ne bi dogodilo da ovakvi ljudi upravljaju našim svakodnevnicama, dakle gotovina mora ući u sustav jer se dogodilo u Zagrebu na određenim eventima da ljudi nisu mogli platiti sa kešom i u određenim hotelima nisu mogli platiti kavu sa kešom, odnosno gotovinom. To je radila Austrija, to je prepoznala Njemačka, čak je i njemački socijaldemokrat poznati zapravo u Bundesbanku izjavio da i Bundestagu da gotovina mora ući u ustav te države, a u Austriji je 530.000 ljudi potpisalo referendumsku inicijativu da gotovina uđe u ustav Austrije, da se zaštitimo od uzurpatora slobode kao što su ljudi koji mi se nalaze iza leđa. Dakle, ako nas oni nisu uspjeli zaštititi u osnovnim stvarima, a to koriste kao argument za uvođenje takve jedne opasnosti kao što je digitalna valuta koju će kontrolirati centralna banka, onda možete samo vjerovati da će u digitalnoj valuti biti samo gore.